su došli podržati ovo natjecanje iz svoje ekipe, a najveći pozdrav ide vama, natjecateljima i vašim roditeljima. Ova priča natjecanja u osnovnoj školi Gustava Krkleca započela je 2017. godine, kada je izgrađen ovakav jedan veliki suvremeni poligon na južnoj strani naše škole. Stoga smo zaista izuzetno ponosni i sretni što vas možemo ugostiti, zato što vi ste oni koji promičete sigurnost u prometnu kulturu i zdrav način života koji vjerujem da će mnoge generacije za vama nastaviti nositi. Također želim zahvaliti i ovdje sada malo privatizirati cijelu situaciju učenicima osnovne škole Gustava Krkleca, učenicima koji pohađaju školske prometne jedinice i koji se natječu sigurno u prometu i njihovom mentoru gospodinu Josipu Funtaku, ali ne zato samo što ostvaruju izvrsne rezultate na ovim natjecanjima, već zato što promiču prometnu kulturu cijelu nastavnu godinu u ovoj školi, posebno među najmlađim generacijama, i zato smo im zahvalni jer će zasigurno to utjecati i na neka njihova buduća ponašanja u prometu. Pa hvala vam još jednom. Ne bih više duljila, evo od srca, želim vam puno uspjeha i želim da nas posluži ovo vrijeme, da ne bude kiše, da se cjelokupno natjecanje školskih prometnih jedinica odvije neometano na našem biciklističkom poligonu. Sve ste upute dobili, ako želite još nešto dalje znati, nemojte lutati, pitajte naše učenike, pitajte naše učitelje. I evo želim da se ugodno provedete u našoj školi i da uživate u današnjem danu. Hvala vam lijepa.